sve vas lijepo pozdravljam. 2017. godine ljudi koji danas vode grad Zagreb najavljivali su smanjenje cijena vode u gradu Zagrebu, a danas protuzakonitim odlukama udaraju na standard građana grada Zagreba. Naime, jučer je Vijeće za vodne usluge odluku o povećanju cijena vode u gradu Zagrebu obustavilo jer je utvrdilo niz nepravilnosti koje su utvrđene kod donošenja takve odluke. Vlada Republike Hrvatske svaki mjesec dana 116 milijuna kuna subvencionira grad Zagreb kada govorimo o električnoj energiji i upravo su u tu subvenciju uključeni i vodovodi, a to je napravljeno iz razloga kako ne bi došlo do povećanja cijena vode u gradu Zagrebu. Napravili smo to da štitimo standard naših građana. Također, mogli ste vidjeti da u gradu Zagrebu govore da im novci trebaju kako bi išli u EU projekte. Nijedan od EU projekata koji se tiče vodno-komunalnog gospodarstva nije prijavljen u Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja i prošlih sam dana govorio kako nema nikakvog razloga da dođe do povećanja cijene vode u gradu Zagrebu. Prema tome, mislim da je krajnje vrijeme da se odgovorno počne upravljati u gradu Zagrebu i da se misli na naše građane, jer vlada rješava probleme oko plina u gradu Zagrebu, ne dopusti poskupljenje toplinarstva, subvencionira cijene struje, a riješit će problem plina u gradu Zagrebu od 1. travnja ove godine, kada da nema vlade bi došlo do poskupljenja sa 41 euro na 106 eura, a s druge strane imamo gradsku upravu koji svaki problem u gradu Zagrebu rješava udaranjem po našim građanima na način da se podižu cijene odvoza komunalnog otpada, da se podiže cijena vode. Krajnje vrijeme da se prestane na takav način funkcionirati i misliti na naše građane.